Nije prošla niti minuta i prva prekršiteljica zakona je tu. Zauzela je gotovo dva parkirališna mjesta da bi samo na nekoliko minuta obavila shopping. Nažalost, nimalo rijetka slika na ulicama Slavonskog Broda. Osobe s invaliditetom nemaju privilegiju nego potrebu, jer je njima to potreba zbog njihovog zdravstvenog stanja. Mi smo se danas evo uključili sa našom preventivnom akcijom koja je usmjerena na nadzor mjesta koja su određena za parkiranje vozila osoba s invaliditetom. Ovoga puta akcija policije bila je preventivnog karaktera. Svi oni koji nemaju istaknut znak pristupačnosti su upozoreni, no inače ih se kažnjava, posebice ako su zauzeli mjesta na strateški važnim pozicijama u gradu. Ako je u blizini bolnice, u blizini tih zdravstvenih ustanova i ostali, onda premještamo vozila prije nego što izdajemo upozorenje. Upravo u Zakonu o sigurnosti cestovnog prometa parkiranje na posebno označenim mjestima za osobe s invaliditetom teži je prekršaj nego primjerice zaustavljanje na drugim nedozvoljenim lokacijama, stoga i predviđena mogućnost premještanja vozila. Inače kazna iznosi 700 kuna. Ove godine smo mi zabilježili 49 postupanja gdje se ili vozačima izdaju upozorenja ili premještamo vozilo pomoću specijalnog vozila PAUK. Treba izbjegavati tako parkiranje, naravno zbog njih, a dogodi se, ne vidi se neke prevedi to. A nije normalno da netko tko nema zdravstveni poteškoća se parkira na njihovo mjesto. Cilj današnje akcije policije bio je ukazati na to da oduzimanje parkirališnog mjesta osobi s motoričkim poteškoćama nije prvenstveno zakonski dopušteno, a s druge strane niti humano. Isprike poput stao sam na minutu ili žurim, nema parkirališnog mjesta pa ću se samo kratko zadržati, ne vrijede. Stoga kada sljedeći puta pomislite stati na posebno označeno mjesto, razmislite hoće li osoba s tjelesnim invaliditetom zbog toga morati prijeći stotine metara.